uzimam riječ da bi se osvrnuo na razrješenje bivšeg ministra uprave Jurice Malčića. Bivši ministar prema ovome razrješenju odlazi na novu dužnost. Moram kazati što je učinio na svojoj dosadašnjoj dužnosti. Učinio je kriminal, učinio je zločin i pozivam ga ovdje na odgovornost, ne što ga ovdje nema. Pitao bi isto i predsjednika Vlade. Učinio je atentat na pravnu državu u Hrvatskoj. Učinio je udar na politički pluralizam, na parlamentarnu demokraciju. Samo se vi smijte. On je u toku svoga sramnoga mandata delegitimirao vodstvo Hrvatske stranke prava i potpisao sramni akt kojim je učinio zločin nad pravnom državom. Potpisujući akt Ministarstva uprave o instaliranju nekog vodstva na osnovi pogrešnih premisa. Pa je zato i cijelo rješenje pogrešno. Ja sam na satu pitanja za zastupnike zahtijevao od predsjednika Vlade Nikice Valentića da zbog te teške greške smijeni ministra Malčića. On je odgovorio kako u njega ima puno povjerenja, jer da je stručan i pouzdan. U međuvremenu Malčića više nema, ali čujem da ga se šalje na neku novu dužnost. Ali mora položiti račun za ovo što je radio na svojoj bivšoj dužnosti. Žao mi da nema predsjednika Vlade da ga pitam, jer je izgleda i on u ostavci. Odlazi predsjednik Vlade, pa bi me zanimalo na njegovom odlasku zbog čega je točno i ovaj ministar pao. Nije samo uznemirena Hrvatska stranka prava sa takvim odlukama kakve je potpisivao ministar Malčić. Uznemireni su i mnogi drugi u Hrvatskoj koji su osudili ovaj sramni akt i koji su uputili kako Vladi tako i javnosti sljedeći dopis. Ja dolje potpisani posebno osuđujem protuustavno i protuzakonito rješenje kojim Ministarstvo uprave Republike Hrvatske imenuje osobe koje će zastupati i javno predstavljati Hrvatsku stranku prava, što je u suprotnosti valjano registriranom statutu Hrvatske stranke prava i Zakonu o političkim strankama u Republici Hrvatskoj. Pod 2. U interesu zaživljavanja demokracije i parlamentarizma u Republici Hrvatskoj tražim od vlasti Republike Hrvatske što hitniju primjenu pozitivnih zakonskih propisa u cilju zaštite pravne države. Pod 3. Smatram da je krajnje neprimjereno da se Vlada Republike Hrvatske i njena ministarstva pravno neutemeljenom arbitražom miješaju u rad političkih stranaka, čemu je slučaj Hrvatske stranke prava jedan od primjera, te da se nadležni sudovi oglušuju na tužbe kojima je cilj zaštita osnovnih građanskih prava, pravo članova da upravljaju svojom strankom i time odbijaju izvršavati svoje temeljne funkcije. Svojim potpisom izražavam zabrinutost za stanje demokracije u Hrvatskoj. Plediram za Hrvatsku kao pravnu državu, te podupirem nastojanja legalnih i legitimnih tijela i dužnosnika Hrvatske stranke prava u borbi za punu demokraciju, pravnu državu i neovisnost u političkom djelovanju, što su zajednički ideali svih građana, bez obzira na političku opredijeljenost i pripadnost. Također su ti ljudi suglasni da se njihova pismo prezentira javnosti. Pa ću citirati ko je sve uznemiren sa Juricom Malčićem. Gospodine Paraga, ali na Osim HDZ-a,
Nije to na dnevnom redu. Je, ostavka Jurice Malčića. Sad ću vam ja citirati ko je potpisao ovaj prosvjed. Mi raspravljamo o razrješenju pojedinog člana vlade. Da, ali ne može on tek tako otići bez polaganja računa za zlodjela koja je napravio ovdje. Prvo prema meni kao zastupniku, a drugo prema parlamentarnoj političkoj stranci. On ima isto, za njega sud postoji, a postoji i sud javnosti. I u taj sud javnosti su se uključili sa svojim potpisima ovog potpore, ovog pisma, prosvjeda, gospodin Miko Tripalo, koji je ovdje u Saboru, gospodin Danijel Livin, gospodin Vjekoslav Vidović, gospodin Dragutin Lesar, gospodin Boris Kunst, dr. Šemso Tanković, gospodin Hans Peter Ruhlmann, dr. Marko Veselica, Vladimir Jakić, dr. Izet Aganović, dr. Ivo Banac, dr. Ivo Goldstein, Ivan Zvonimir Čičak, dr. Juraj Plenković, dr. Slobodan Mlank, Slavko Goldstein, zatim gospodin dr. Milan Bičanić, gospodin Zvonimir Nikolić i isto tako dr. Zvonimir Šeparović. Isto tako, ovaj slučaj je potpisivanja Jurice Malčić široko internacionaliziran. Vlada i predsjednik Republike su dobili niz prosvjeda, računa se na nekoliko stotina. Godinu dana se time gotovo blokira rad ove parlamentarne stranke, čini se pravosudni zločin i mislim da nikako Jurica Malčić ne može ovdje danas ne sjediti, da čuje da mu ovo kažem u lice i da isto tako ne može ići za suca Ustavnog suda, jer na Ustavnom sudu se upravo rješava tužba koju smo mi kao legitimna Hrvatska stranka prava protiv ovog sramnog zločina uložili. I zato nema što na Ustavnom sudu nego pred pravosudne organe. Jer nije dovoljna politička odgovornost, ovo je krivična odgovornost. Eto, to je što se tiče Jurice Malčić. Đapić, mogli bi se zabrinuti tko vam je aplaudirao ovdje. HDZ. Postao si agentura HDZ-a. Što si bio i u stranci prava isto. A što se tiče izbora i tih lažnih skupova, sutra će se i Tuđmanu dogoditi da će neko sazvat skup i njega će delegitimirati kao što si ti probao mene u ime HDZ-a napraviti. Bez Jurice Malčića nikad se ne bi mogao predstavljati u ime HSP-a, ni ti, ni doktor Kandare, ni bilo ko drugi. I neće li se zaustaviti ova sramota zbog pravne države, bit će još veće zlo u Hrvatskoj. Onda će se instalirati u svakoj stranci vodstvo kako hoće trenutni režim na vlasti. I ne možeš ti ni bilo ko sazivati ilegalno skupove u Hrvatskoj i proglašavati ih legitimnim, jer ne mogu ni biti legitimni ako ih nije Ministarstvo uprave potvrdilo kao legitimni. A ne možeš ti to raditi, a ja da budem cijelo vrijeme isključen iz cijelog postupka, 4 godine predstavljam tu stranku i ja sam i osnovao tu stranku, odnosno obnovio tu stranku 1990. godine. Prema tome, postao si obična agentura HDZ-a, stidi se i ti i oni koji su s tobom to radili, a neka se stidi ovaj ministar Malčić, a ne da se ponosi da mu se staje program. Ali su podržali principe demokracije jer znaju pustići jedanput protom pseudos, lažnu pretpostavku na temelju koje si ti proglašen ovlašteni predstavnik stranke, dogodit će sutra to i liberalima i Hrvatskoj narodnoj stranci, kao što se događa već HSS-u i nekim drugima. Toliko. Hvala lijepa, držali ste se točno 2 minute.